We're opening in 5, 4, 3, 2, 1. Engage! Otvaramo! Veliki pozdrav našim šefovima koji su sve... Najprije želim reći da me strašno veseli da smo došli danas do točke gdje možemo otvoriti jedan luksuzni resort u sad teška krizna zdravstvena vremena i još dodatno me veseli da je to dobar primjer uspješne međudržavne suradnje. Sve investicije su u ovom vremena dobrodošle, pogotovo ako znače da odbranimo radna mjesta, odnosno da otvorimo neka nova. I ja mislim da je takav resort u prirodi dosta dobra dodatna ponuda za post-korona vrijeme u turizmu. Ovo što se danas otvara je pravi put, je održivi put, je jedan, ajmo reći, fini, mali, ali nipošto razmetljivi luksuz. To je za ljude koji rade, koji zarade, koji se žele odmoriti. I to je i za Hrvatsku, ako mi je dopušteno reći, način na koji mi se čini da bi se trebala turistički razvijati. Hrvatska je mala zemlja po broju stanovnika, Hrvatska je po broju dolazaka i noćenja na godišnjoj razini globalni gigant, što znači da smo preopterećeni, da dolazi previše ljudi. Naravno, svaki gost je dobrodošao i ne možete s druge strane reći da dolazi previše ljudi, ali opterećenje onoga što mi možemo ponuditi našeg prostora u kratkom vremenu je preveliko i zato ovakvi primjeri ulaganja, ne samo ovdje, nego i na Jadranu, koji će i buduće biti najizloženiji i najaktivniji, su, reći ću još jednom, pravi put.